Prema julijanskom kalendaru, danas je Badnjak. Vjernici pravoslavne vjeroispovijesti čekaju Božić, najradosniji kršćanski blagdan. Danas pravoslavni hrišćani proslavljaju Badnji dan, dan uoči praznika rođenstva Gospoda i Boga i spasa našega Isusa Hrista, praznik Božića. Ja koristim priliku da svim pravoslavnim hrišćanima čestitam kako današnji Badnji dan, tako i sutrošnji praznik rođenstvo Hristovo Božić, pozdravljajući sve pozdravom ljubavi, mira, mir Boži, Hristo se rodi. Badnjače, Badnjače, ti naš stari rođače, dobro si nam došao i u kuću ušao. Na Koblerovom trgu po 11. put raznolikim je programom obilježen Badnjak. Taj bit. Bit je da Badnjak je stara staroslavenska riječ i to je hrast koji je i sveto drvo po Slaveno. Znači, najstariji član familije je išao rano ujutro, usjekao je taj Badnjak, treba ga je posjeći u tri poteza, jel, kao u ime Oca, Sina i Svetog Duha, i onda donijeti na kuću i kasnije na večer je Badnjak paljen. Mi smo sada u Rijeci to prilagodili gradu. Okupljenima je podijeljeno 1500 porcija posne hrane. Bakalar na žlicu, lignje i krompir salata i osip kuhane. Prije slavlja na Koblerovom trgu, sveta liturgija je održana ujutro u pravoslavnoj crkvi. Nakon toga, taj Badnjak koga ovdje vidite iza mene, taj Badnjak će biti i Badnjak koji je bio u crkvi, on će biti paljen. A to isto analogijom, ako se u kući radi, Badnjak se znači novi život, svjetlost, novi život i znači i što više tih iskri, više krijesnice i tako dalje, to će biti bogatiji život sljedeće godine. Tradicionalnoj proslavi pravoslavnog Badnjaka na otvorenom prisustvovali su i predstavnici grada Rijeke. Da si možemo jedni drugi čestitati Badnjak i sutra Božić našim sugrađanima pravoslavne vjeroispovijesti, a doista je važno da su ovdje i katolici i pravoslavci, upravo ono što Rijeka jest, to je Rijeka različitosti, i da svi zajedno proslavimo ovaj današnji dan. Sutra na pravoslavni Božić početkom u 9 sati počinje sveta liturgija u hramu Svetoga Nikolaja.